Dobar dan i pozdrav svima. Ohrabrujem vas da prihvatite cijeli život i svako njegovo područje. Mnogi od nas bježe od života, od nekih životnih iskustava, jer se bojimo boli, bojimo se nelagode, ali time sprečavamo sveopće dobro da nas se ostvari u životu. Što po time mislim točno? Mislim da prihvatite cijeli paket. Naprimjer, osoba želi vezu, osoba želi curu ili dečka, ali boji se da će biti povrijeđena, možda će osjetiti bol. Vjerovatno i hoće, vjerovatno će se u vezi dogoditi neki nesporazum ili svađica, ali to je isto u redu, to je sastavni dio veze. Sveopće dobro je tu, poljupci, zagrljaj, njeznost, toplina, tako da prihvatite te male neke sitnice, boli ili nelagodu, to je u redu. Ako je kratkotrajno, ako je povremeno, ako nije, onda trebate pronaći neka rješenja. Osoba broj 2 želi novac, želi puno novca, želi biti bogata. E sad, ta osoba se brine, ajme meni, ako ću biti bogata, pa netko će pomisliti za mene da sam bahata, ili pohlepna, ili pokvarena. Pa vjerovatno hoće da prihvatite cijeli paket. Ako želite imati puno novca, i imati ćete ga, netko će tu i tamo pomisliti za vas da ste pokvareni ili bahati ili što god, samo zato jer imate puno novaca. To je dio sveopćeg dobra. Nije vas briga za te ljude. Vi imate novaca, vi ste financijski neovisni. Prihvatite cijeli paket. Osoba broj 3 želi uspjeh. Želi imati uspjeh, slavu, želi biti poznata, želi ostvariti nešto veliko. Boju se neuspjeha, ajme meni šta ako ne uspijem, osjećat ću se glupo, biti ću posramljen, posramljena, šta će netko drugi reći. Pa dogodit će se neuspjeh vjerovatno, na putu do uspjeha, ali on nije tu da vas zaustavi. Neuspjeh je ovdje samo da nam pokaže šta radimo krivo, šta trebamo promijeniti da bi se nastavili kretati prema uspjehu. Prihvatite cijeli paket i otpustite to. Kada prihvatite da ćete tu i tamo imati neku nelagodu ili bol ili nešto slično, smanjujete mogućnost takvih stvari i otvarate se za sveopće dobro svemira. Ovaj video ću završiti jednom rečenicom. Prije nekoliko vremena sam je pročitao na Facebooku, ne mogu se sjetiti autora. Nemoj voljeti, biti ćeš povrijeđen. Isto je kao da kažete, nemoj živjeti, umret ćeš. Budete mi pozdravljeni i vidimo se neki drugi put.